Dobar dan i dobrodošli u svoj 17. PHP tutorial iz PHP serije tutoriala koje mi je donio Renesas Creation. I u ovom tutorialu ćemo naučiti razliku između dowhile petlje i while petlje. Znači, dowhile petlja je u biti jedna vrlo jednostavna petlja koja je vrlo slična while petlji, ali postoji jedna razlika. Znači, ako zamijenim sve ovo tu, znači sve ovo tu zamijenim sa do i ovdje dolje stavim onaj uvjet od prošlog tutoriala, znači while znak za dolar varijabla manja od 5, dobio sam while petlju. Ok, znači ovo bi ispisalo ja sam manje od broja 5, 5 puta, znači ova rečenica bi bila ispisana 5 puta kao i prije. No, sada gledajte jednu stvar, znači temeljna razlika između while petlje i do while petlje jeste ta što će se tijelo do while petlje izvršiti barem jedanput. Što to znači? To znači da ako ja ovu varijablu recimo sada povisim na 6 i ako ja ovo tu katam, znači ako to izrežem i ako to ovdje zaljepim, sada mogu stisnuti desni klik paste ili ctrlv. Ovo se neće izvršiti ni jedanput, znači možete doslovno prekopirati ovaj kod ili vjerojatno ga pišete paralelno sa mnom, spremite ga, pokrenite ga i vidjet ćete da se ovo neće, da se uopće ni jedanput neće ispisati ja sam manje od broja 5. No, probate li ovaj isti, opala, no ovdje tu ne ide točka zarez. Tu ne ide točka zarez, oprostite na tomu. Znači, ako ovo napravite, ako prekopirate ovaj kod, vidjet ćete da se ovo neće ispisati ni jedanput. No, ako ja ovo tu izrežem i to zamijenim sa do, a while petlju stavim ovdje na kraj i onda tu stavim točku zarez, primijetit ćete da će se samo jedanput ispisati ja sam manja od broja 5. I sada vam vjerojatno nije jasno. Pa kako će se ispisati ja sam manja od broja 5 kad je 6, kad 6 nije manje od 5? Jel' tako? A sada gledajte. Pošto do while petlja, znači kod do while petlje uvjet se provjerava tek na kraju. Znači nama se uvjet provjerava tek ovdje na kraju. I upravo stoga što nam se uvjet provjerava na kraju, će nam se ovo ispisati jedanput. Kod obične while petlje uvjet nam se provjerava ovdje, znači uvjet se provjerava tu gdje je sada do, uvjet se provjerava na početku, te će stoga naš program gledati, aha, varijabla je 6, je li 6 manje od 5? Nije, preskočit će znači, cijelo tijelo while petlje i ovo su komentari, doće do kraja. Ali ako mi kažemo do, znači naš program će gledati ovako, aha, varijabla je 6, i onda što trebam napraviti? Trebam napraviti ovu tijelu i onda on izvrši ovo, znači ispiše ja sam manje od broja 5, poveća varijablu na 7, znači poveća sa 6 na 7 i onda provjeri je li 7 manje od 5 nije i onda završi sa izvođenjem. Znači do while petlja vrlo slična sintaksom while petlji, ali zato postoji jedna temeljna razlika. Znači tijelo do while petlje će se izvršiti barem jedanput ako uvjet nije zadovoljen, dok se tijelo while petlje neće izvršiti ako uvjet nije od početka zadovoljen. Znači, ako uvjet nije od početka zadovoljen, tijelo while petlje se nikad neće izvršiti, a tijelo do while petlje ako uvjet od početka nije zadovoljen će se izvršiti jedanput. I onda će normalno ako nešto ne promijenimo u našem tijelu, onda će se naravno izvršiti samo jedanput. Znači ako uvjet, ako ne promijenimo varijablu tako da uvjet bude zadovoljen, onda će se izvršiti jedanput. No bit ovoga je da shvatite, znači do while petlju koristite ako želite da se nešto izvrši barem jedanput. Znači ako ste napisali neki kod koji želite da se izvrši barem jedanput, onda koristite do while petlju. A ako želite da se nešto izvrši ovisno o uvjetu, znači da ako uvjet u startu nije zadovoljen, da uopće znači se ništa ne izvršava, onda se koristite samo while petlju. Eto, hvala vam što ste gledali ovaj tutorial, nemojte se zaboraviti pratiti na moj kanal Renesas Creation i doviđenja.